Dobar večer i dobro je, dobar večer je lijepo reći ali bolje nego laku noć, jel tako? Zašto? Dobro pa, već. Pa znaš zašto? Jer ako kažeš laku noć onda negdje kao da odlaziš. A kad kažeš dobar večer onda kao da dolaziš. Sve kao. Da, tako se čini, zvuči, ali nije, laku noć. Kao ime Laku noć. E, laka Lakati. Ono, u, lakati noć. u lakoći. Da. U lakoće svoga kreveta, svoga baldahina, da. E, sa jastukom od perja ili od, ne znam ja ili voliš, ili voliš ti perje u stvari? Misliš u jastuku? <laughs> da. Da, je on pernati jastuk. A voliš, je li? Da, pernati jastuk, ovaj, je pernati jastuk. I, s da i... još kad iz njega ispada perje, to mi je najdraži. <laughs> I nađe ti se negdje blizu uha, jel? Da, da, onda me škaklja onako. Pa saš zašto te to pitam? Ja sam primijetila na sebi da sam ovaj, neke dlake sam usput pokupila ili, ili se b, postajem netko drugi, razumiješ me? Dolazi do neke Kako transformacije moje. Ma ko ja. zna, razumiješ? Pitam se jesmo li mi odavde, evo, ili smo mi došli sa nekog... Saznala sam da smo mi nekad postojali ne mi dva jel? jer mi smo totalno nebitni ljudi nego mi ljudi smo došli sa Marsa. Da, ja mi ne postoji mi ovdje, <laughs> tako da dragovi su mi ovaj zametnuti i ne u snijegu. Ne I zametnuti ne i zameteni. A moli... Zameteni, da ne zametnuti. <laughs> Mogu ti se i zametnuti. Zameteni pjeskom. E vidiš, a ja bi radije to zvuči. A ja bi radije da su moji zameteni ili ostali u snijegu, pa da ih prekrije ona bjelina, jer bijelo me uvijek podsjeća na dolazeću svjetlost. A svjetlost o kojoj ćemo mi večeras pričati je zapravo jedna naša tema, što će biti sutra. Kako je to interesantno. Da, može se taj <laughs> naziv, naslov, što god protumačiti, na, na, na mnogo načina, jel? doživjeti. Što će biti sutra, a da nije bilo danas <laughs> e, vidiš, ili jučer? Mi kao ljudi skloni smo ponavljanju, e, radnji, jel tako? E, I htjeli ne htjeli, mi kao da to obavljamo, e, ono, kao smo natjerani na to, nešto nas potakne, mi idemo, ponavljamo, ponavljamo. mi smo zapravo puno više vječni ponavljači nego izumitelji, ali e, ispada smo se s tim pomirili, što možda s jedne strane i nije dobro jer e, na razne načine razmišljamo o onom što zovemo sutra, znajući da sutra podrazumijeva našu budućnost jer sutra može biti E, apsolutno potpuno sve drugačije nego što je bilo danas. E, potpuno se može izmijeniti slika današnjeg dana, ali mi kao da mnogi od nas ne žele e, o tome razmišljati. Kaže, ne bi ja razmišljao sutra, nemam snage, nemam živce, nemam volje. E, uopće me ne zanima šta će biti sutra. Ma baš me briga, neka bude kako god hoće. E, više manje e, mi jedna velika većina nas kao da pokušava pobjeći od saznanja o sutra mene brine tu još jedna, jedna stvar da smo zapravo skloni tome da se sutra ponavlja ono što je već bilo skloni smo tim ponavljanjima i to u velikoj mjeri jer ako bi bilo nešto što je jel drugačije to bi nas moglo izbaciti iz takta. E, I stalno imamo tu nekakvu e, sklonost da, znači ono kad se kaže ovaj živi u prošlosti, jel? E, ili ne vidi dalje od svog nosa, dakle što bi moglo eventualno potencijalno se dogoditi sutra. Jel? E, mislim da, da to nije uopće, e, kako bih rekao, nekakva nevina ili e, onako blaga izjava, nego da je vrlo ozbiljna, zato što to znači izravno zatvarati oči pred mogućnostima promjene koja može nastupiti sutra. Koja nastupa možda već u ovim trenucima, ali sutra će se na primjerice ostvariti u svojoj potpunosti. Znači, izbjegavati sagledavanje onoga što bi moglo biti, uvjeravati sebe, da zapravo to ne možemo učiniti. Da ne možemo znati na neki način što nosi sutra je po meni velika pogreška. To je jedna stvar. A druga velika jel, pogreška ili jel, zamka je da ah kao puno je lakše ići u tabanom stazu poznato nam poznatom, poznatom nam nam nam, nam da, nego se pripremati, jel? Na neki način biti svjestan, pristan, pripremati se na moguću promjenu. Zapravo uvid u budućnost. Vrlo je dobro imati, jer uvid nam daje mogućnost u vidjeti svoju vlastitu budućnost. Koji poeta sam postala? Da, pa strašno, strašno. Ja, ja sam lagano... Zgranut. Da, ma ne, lagano sam potresen sad, kao što često budem. Ali, da, dobro, dobro, dobro govorimo, jer o tom se radi, gledaj, ta ponavljajuća stvarnost, jel? U nju je vrlo lako učiti. Ona je baš rutinska i poput rutina o kojoj smo pričali u prošloj polusezoni. Ali iz nje se lako može i izići. To je ono što konstantno pokušavamo zanijekati sami sebi. Iz nje se može nešto izvući? E, tako je. Upravo to sam htio i reći. Hvala ti na e, svjesnom ili nesvjesnom podsjet, podsjetniku. E, znači, mi danas, i svaki trenutak koji nastupa, naravno kako već nastupa kroz vrijeme jedan za drugim, e, provodimo učenje o budućnosti, o čemu sam ja pisao svoje i zapravo tako će se izvat moja e, poetska zbirka ili zbirka poezije koju ću objaviti kada više ovog tijela ne bude ovdje. <laughs> Nakon smrti. Jer, pa da, ili čak ni onda, nije bitno. Glavno da ona se <gasps> da stano... postoji. Da, pa da da se stvara ili da se obara uglavnom Paniša. ne provoditi u sadašnjim trenucima u sebi učenje da tako kažem o budućnosti mm -hmm. je velika pogreška je veliko zapravo veliki gubitak mi se tu onda kao igramo opet na onu sigurnu kartu idem tom tabanom stazom znači živim tako i tako, radim to i to, dižem se, odlazim na posao. I sad nije u tom problem, svi to negdje moramo raditi na razne načine, ali načine kako to doživljavamo, kako to osjećamo, kako se u tome osjećamo, što nam to donosi, da li neko zadovoljstvo ili neugodnu situaciju, e tu možemo intervenirati i već sada, što onda odmah stvara automatski našu budućnost drugačiju odnosno mijenjaju. A mi to konstantno izbjegavamo činiti ostavljajući sebe u uvjerenju da tako nešto mi nismo u stanju uopće mijenjati ili igrajući na onu kartu konformističku, dakle sigurnu što je opet velika zabluda, ali takvu mi doživljavamo, najbolje je da se mi držimo tog striktnog puta kojim kao idemo i koji je izvjestan i nama nama pogodan, siguran, u kojem se osjećamo sigurno, ali samo osjećamo, što znači uopće ne mora biti uh, točno, jer jedan dan će doći taj dan kad ćemo vidjeti da se osjećamo zapravo depresivno, na primjer, ili u depri, kak se to veli. <laughs> <Sni imali> planirati? <laughs> da, i sad onda, kao što smo i malo raspravljali prije, ja bih tebe htio pitati, mm -hmm. Odnosno, htio sam te pitati Odlično. smijem li planirati budućnost? Ti ćeš meni odgovoriti, ali bi ti još samo jednu stvar rekao. Uh -huh. Ne uplanirati kao plan kakav nam je poznat, kao takav, jel dakle, sad ću ja napraviti točno to, to, to i to. Nego treba vidjeti u svojoj prisutnosti što se događa sada. Jer ta budućnost je ovdje i učiti o njoj, dakle na taj način ju pripremati za kreaciju, odnosno za njezino pojavljivanje u, nje, u stvarnosti koja će nam možda biti puno ugodnija, bolje odgovarati i čini će nam da se osjećamo bolje. I sigurno je. Zapravo želiš reći, ukratko rečeno, da je budućnost i danas već prisutna i u nama, i među nama i ispred nas je samo što mi tu svoju budućnost koju zovemo sutra pokušavamo smjestiti u nekakav okvir iz kojeg se mi ne usudimo baš izlaziti nego malo provjerimo glavu ali ubrzo povućemo natrag. Točno tako i čak i iza nas ta mm -hmm. budućnost. Jer sve ovo što je i bilo vrijedi koristiti kada učimo budućnost. Mm -hmm. To je ono što također izbjegavamo. Ah, ti živiš u prošlosti, ponavljam, jel? Pa kako da ne? Zar se to nije dogodilo? Da li da zaboravim da se to dogodilo? Zašto bih si e, sužavao mogućnosti koje jesu prisutne i koje možda osjećam ili imam saznanje o njima u sebi? Da mogu drugačije to napraviti, da mogu promijeniti to što će se događa doslovno da mogu na neki način kreirati to što će se događati ali ne sad ono imati agendu imati plan koji je napisan u deset točaka nego uistinu proživljavati to u sebi uviđavati kako sve može izgledati moja budućnost što je u neku ruku onda uistinu i doslovno stvaranje te budućnosti a ne ono jo ja ću to napraviti tako i tako i onda će to to će biti dobro za mene ne nužno te mogućnosti te potencije treba uvijek ostaviti do možda zadnjeg trenutka da plutaju tu negdje i tek onda odabrati uhvatiti ptičicu tek, tek negdje na kraju isplanirati potpuno izvjesno i biti siguran da će tako biti ne može zapravo nije, nije preporučljivo rekla da. Bih, jo, to si još bolje rekao bih nego da. ostaviti mogućnosti što duže na životu uh -huh. prije nego što ih ili prije nego što se ostvare a ostvaruju se stalno zato kažem budućnost je i sada jer ostvaruju se u ovim trenucima dok već o njima imam osviještenost svoje uh -huh. svijesti na nekoj uh, razini koja je, mnogo, koja je mnogo budnija da li, uh, bi, da li da. mi to možemo prevesti na ovaj način da mi e, danas već zapravo u sebi stvaramo e, sutrašnji dan koji nazivamo budući dan. Jel tako? Da, da. mi, u, mi u tijeku današnjeg dana dok obavljamo razne radnje, nećemo ih sad zvati ni jednim imenom, E, naša takozvana budućnost već počinje u nama odašiljati ili prevodit ću na način najjednostavniji o, već odašilje ili daje nam već neke signale na znanje što bi sutrašnji dan bilo po nas najbolje za učiniti ali mi s obzirom da smo preopterećeni ili prefokusirani današnjim danom mi taj signal ne e, uspjevamo uhvatiti u svojim mislima i zato sutrašnji dan kad dođe, mi ćemo ponavljati radnje. Ja bih čak rekao da se već stvara mm -hmm. time što mi danas stvaramo. Mm -hmm. Da je već djelomično i stvorena ta budućnost, mm -hmm. ali ograničavajući svjesnost o postojanju tih mogućnosti koje tvore tu budućnost i koju, koju ju mogu već sada stvarati. U ovim trenucima zapravo sužavamo, pa kako bih to opet rekao, kako će sužavamo, kako će izgledati taj sutrašnji dan, kako si ti rekao. Sužavamo na neki način svoje određene mogućnosti sutrašnjeg dana. Da, sve moguć... vlastite Da, i onda doslovno ostvarenje tih mogućnosti, kako će ona izgledati? Kao da zapravo imamo, ne znam, pet mogućih događajnosti sutra, a imamo ih bezbroj, mm -hmm. recimo. I to je taj, ajmo reći, sigurni put koji mi ljudi često biramo, ali on ne može donijeti do nikakvog skoka, nikakvog proboja. Uh -huh. On će nas ostaviti u tom ponavljanju i na kraju ćemo se nakon određenog ovog protoka vremena, jel? naći u situaciji da ćemo ipak negdje osjetiti, shvatiti da to nama niko ne odgovara. Da je stalno, isto, ponavljujuće, da ne kažem dosadno, da ne kažem teško u tom smislu, jer se onda gubi smisao i bilo kakva svrha, ovo što si vjerujem spomenula. Znači, to je jedna, jedna pa rekao bih, loša, loša igra koju igramo kada mislimo da ne možemo mi biti ti koji... Utječemo st... na stvaranje svojih i mogućnosti, i a time doslo... i svoje budućnosti. Tako, i time ju doslovno i stvaramo. Naravno, jer mi smo zapravo kreatori. Ako ćemo staviti ruku na srce ovo, ovu pumpicu koja nas održava ne samo ona, ali jedna je od vitalnog organa koji nas drži na životu, da se barem ako ništa drugo osjećamo tjelesno živima, mi moramo početi barem na bilo koji način malo rasti u sebi vjerujući da smo mi također veliki veliki kreatori svojih mogućnosti i da ih ne trebamo zbog nepovjerenja u njih sužavati jer skloni smo velikom nepovjerenju u, samih se, u same sebe i prije nego pokušamo nešto i ostvariti mi svoju mogućnost mi imamo otpor prema toj mogućnosti i čim pokažemo ili ili u našim mislima se pojavi taj svojevrsni otpor, naravno da sljedećeg dana mi nećemo niti pokušati ni zagrepsti u tu mogućnost, nego ćemo ju naprosto šikanirati, odbaciti, stavljiti negdje iza nas. Ne želimo o njoj niti razmišljati. Da, zakopat ćemo ju i ono jer gled događa se sljedeće, mi razmišljajući o ovome smijemo li planirati budućnost, mi se povodimo za onim što su nam rekli, što su nas podučili, što su nas uspjeli uvjeriti da može postojati samo toliki broj mogućnosti za mene kako ću bivati djelovati u svojoj budućnosti jer ja sam recimo u takvoj situaciji, ja sam u, u takvom stanju, ja sam iz eh, takvog i tog podneblja, iz tog miljeja, iz tog bilo čega jel, e, što je apsolutno krivo. E, to se može mijenjati. E, Shvaćanjem da potencija je mnogo više koje, do kojih sam mogu dopreti u sebi ako koristim svoje misli, do kojih ću doći putem prvog dijela tih mislja, to bi bilo neko promišljanje, razmišljanje, e, i shvatim da zapravo ja mogu promijeniti kako će izgledati ta budućnost. Da nužno, ako sam rođen u, ne znam, radničkoj obitelji, da ne moram biti radnik. i imamo kroz cijelu povijest te primjere, ali iznova i iznova većina nas ih ignorira na svoj vrsta način. Jednostavno se ne želi upustiti u avanturu sa samim sobom mm -hmm. e, i dopustiti svojem biću da, da spozna da je tu mnogo više mogućnosti nego što e, su sve ove koje su nam ne znam već ko sve nije predstavili kao sliku jel? Mm -hmm. e, par excellence i ta najbolju ta druga ne postoji što je zapravo par excellence nikad, jel? Jer ima puno boljih slika koje mi sami možemo zamisliti za nas. Čak ne slika, nego jednostavno u naše misli mogu uh, producirati, neću reći projicirati, nego producirati tu budućnost. Umjesto da se uh, da se kao priljepci držimo za tih nekoliko obrazaca koji su nam podastrti od malena. Još od malena su nas punili ko ovaj... Ne znam, samo Obača. su točili u nas, a <gul> točili su vrlo vrlo krnje informacije, vrlo suženu stvarnost, podatke koje govore podatke, recimo nekakve, nekakve sugestije, rekla, da ih ima tek toliko mogućnosti za mene. Nema, ima ih mnogo više i možemo zapravo beskonačno mnogo mogućnosti krenuti koristiti i onda uviđati koje se u istinu ostvaruju. I, i pretvoriti u svoju stvarnost. Doslovno Evo da, pretvoriti tako u svoju je, tako. Evo sada u nastavku emisije da vas uputim, vi svi koji imate problema, bilo koje vrste, da ne e, nabrajam, da nisam ni nabrajačica, ni ptiča trkačica, nego <laughs> da vam jednostavnim rječnikom kažem da imate sve mogućnosti da dođete u centar Vera Čudina, javite se na brojeve telefona od 11 prije podne do 19 naveče veče 098 236 551 098 236 devet 099-59-90255 i 0911500609 da saznate svoje trenutke istine da saznate na koji način možete itekako svoju budućnost promijeniti u svoju korist na koji način već sutrašnji dan može izgledati potpuno drugačije nego što ga vi možda sumorno već sada vidite jer vam je današnji dan takav ili sumoran ili ga možda previše optimistično želite doživjeti sutra da vas stavimo, da vam pokažemo i da kako se usmjeriti i na koji način vaša budućnost može biti, može drugačije izgledati nego što vam se u ovim okolnostima i u ovom trenutku čini. Druga informacija koju vas želim e, obavijestiti je zapravo da vam se u Bogdana Ogrizovića, knjižnici na, e, u Zagrebu, preradajućoj broj 5 izloženi su moji likovni radovi koji imaju svoju svrhu, tko nije čitao u novinama. E, to su e, izložba je mojih likovnih radova, možete ih pogledati, ući unutra, dobiti e, kako se to kaže, vizitku na kojoj je broj telefona, da vam se pojasni čemu zapravo služe ti likovni radovi, što u sebi sadrže, ne oni samo koji su izloženi, nego možete naručiti likovni rad i dobiti jednu, jedno veliko pozitivno zračenje u svoj dom i tako dalje sjećam se to pojasniti na telefon sad se ja tebi još htio nešto pitati Izvoli. Ipak, ako, Izvoli. ako da pače. dopuštaš. bilo je ono pitanje smijemo li planirati budućnost zaključili smo smijemo i možemo kako da planiram budućnost da vam još jednom pa vrlo Sazništa. jednostavno mi naša budućnost htjeli ili ne postoji mi je ne možemo negirati jer ona, se, ona će se dogoditi ovako i onako s nama ili bez nas jer sama riječ budućnost je nešto što bude znači moramo malo bolje zaroniti u riječi i prijevod tih riječi malo možda pomnije sebi jer svaka riječ sadrži određeni znak u sebi, pojašnjenja ili prijevoda. Znači, kako mi smijemo planirati budućnost? E, mi planiramo svoju budućnost obično po izboru koji je sad nama dostupan. Znači, ako sam ja osoba koja je sada došla do ruba, recimo neimaštine, ostala bez posla, ostala bez e, e, krova nad glavom, došlo je do promjena u mojoj obitelji koje naravno da se meni ne sviđaju i tako dalje i tako dalje. Došlo je do bolesti, do ne znam čega sve može doći. Čovjek svakako koji živi zna do čega sve može doći. Mi po tom sadašnjem stanju svoju, sagledavamo svoju budućnost i na taj način ju zapravo mi i kreiramo nemoguće je mi već u startu brišemo mogućnost ispravke te neimaštine svojim razmišljanjem da e, je ispravak te neimaštine moguć nažalost došli smo čuti, do zadnje da. minute e, ne možemo vam sve do kraja pojasniti e, zato postoje radionice koje ja otvaram možete se također na brojeve telefona javiti i e, predbilješiti se za dolazak u radionice da vas mnoge stvari praktično naučimo ili kako da primijenite u praksi znanje koje ćete tamo dobiti i odmah pretvarati na licu mjesta u praksu. Da svu ovu teoriju. Je. Ja, ja sam sad skoro rekao nešto sasvim krivo ajmo u budućnost. Ne, već jesmo u budućnosti. Već jesmo u budućnosti, a od danas ćemo uvesti jedno pravilo. U sljedećoj emisiji najavit ćemo za sljedeću emisiju temu. Tema sljedeće emisije će biti pokušaj manipulacije napadnim ponašanjem. Što to znači i što to sve podrazumijeva i kako se može napadnim ponašanjem manipulirati drugom osobom što vam objasniti sljedeći put i kako se od toga obraniti. Tamo negdje u nekoj budućnosti. U nekoj budućnosti jer sljedeća sreda je već budućnost. E, dragi naši gledatelji, lijepo vas pozdravljamo ove srede. E, javite se, budite ptice koje će poletjeti. Nemojte dopustiti da vam itko slomi krila jer ipak smo mi e, ljudi koji koliko god padamo, uvijek se i podišemo. Da, ajmo zato tamo gdje već i jesmo. Tako je, u budućnost. Laku noć. Laku noć.